i na kraju čeka cijeli dan na kiši ili suncu da obavi glasovanje, da ima toliko strpljenja da to izdrži, a od svega toga mala korist. Jer ako ostavimo po strani broj zastupnika, što je nepravda, s druge strane se postavlja pitanje koliko ti zastupnici mogu djelovati, koliko mogu utjecati, koliko se oni međusobno poznaju, koliko oni imaju kontakta sa biračima. Što vi sad kako bilo tko od nas može znati iz Australije nekoga ili iz Kanade ko će biti i oni koji isto tako koji će doći pa predstavljati Hrvate i dijaspore, tako da je i ovdje bilo vrlo teško i Bosne i Hercegovine koji su predstavljali biračko tijelo u 11. izbornoj jedinici, gotovo nikakvih kontakata nije bilo, osobito sa onim koji su živjeli u Zagrebu, a predstavljali Hrvate iz Bosne i Hercegovine. Dakle, veliko je pitanje tko će predlagati, koga će predlagati, koliko iz Bosne i Hercegovine, koliko iz Hrvatske će biti tih zastupnika dijaspore, a koliko iz trećih zemalja. I na kraju kakav je utjecaj, koliko oni mogu utjecati na dnevni red, koliko mogu utjecati na to da na dnevni red Hrvatskog sabora dođu ta ključna pitanja položaja Hrvata u inozemstvu i ostvarivanja njihovih prava. Sve je to jako upitno i svega ovoga slijedi zaključak da stvarni demokratski učinak ovakvih ustavnih rješenja će biti gotovo nikakav. Nadalje, ako će se ukinuti dvojno prebivalište, može se očekivati egzodus Hrvata iz Bosne i Hercegovine u Hrvatsku, osobito onda kad Hrvatska postane njezina granica, šengenska granica. Mnogi će ljudi, osobito koji imaju dvojno državljanstvo, jednostavno iz Bosne i Hercegovine preći živjeti u Hrvatsku, jer će onda biti građani Europe. Ja se nadam da će se to članstvo Hrvatske i ulazak u Europu uskoro dogoditi, iako i kolega Zdravko Tomac, moj osobni prijatelj, i ja mislimo da to još sve nije ni daleka gotovo i da će se Hrvatskoj pronaći još neke zapreke prije nego se odluka donese i ugovor potpiše, i da nije nimalo nemoguće očekivati da će ona još pričekati i Bosnu i Hercegovinu, a osobito Srbiju. No, ja kažem, to su moja promišljanja, dosta sam skeptičan oko toga, s obzirom na dosadašnja ova kretanja i odnos prema Hrvatskoj, ali nadajmo se boljim, nadajmo se da se to ipak neće dogoditi. Napokon biste mogli jučer na televiziji vidjeti da u pripremi je zakon o zabrani vožnje auta sa oni koji imaju hrvatsko državljanstvo, ne žive u Hrvatskoj, a auta imaju registrirana u drugim zemljama. Na graničnim prijelazima između Bosne i Hercegovine i Hrvatske imate na tisuće pripremljenih prijava protiv građana Bosne i Hercegovine, Hrvata, koji su jednostavno uhvaćeni u tim makazama da imaju prebivalište u Hrvatskoj, a voze auto sa registracijskim oznakama Bosne i Hercegovine. Ne pita se Austrijanca, nijednog onog koji dolazi iz Austrije, Francuske ili drugih zemalja, kad ulazi i vozi ili on ima li državljanstvo ili nema, gdje je registrirao auto, ali Hrvati Bosne i Hercegovine su pod posebnom paskom. Istina, te prijave stoje naložene, one nisu procesuirane dalje, ali se ovih dana nagovještava postrožavanje te kontrole i tjeranje ljudi da ili ne idu autom ili da voze tuđe auto, a ne svoje, da bi došli u Hrvatsku.
Mnogi su s druge strane indikatori nacionalne neravnopravnosti Hrvata i hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini u odnosu na druga dva konstitutivna naroda u toj zemlji. I drugi dio mog izlaganja ja ću samo u nekoliko primjera i na nekoliko rečenica zadržati vašu pozornost. Na tu neravnopravnost godinama upozoravaju hrvatske političke stranke, politički prvaci, crkva i crkveni velikodostojnici, narodne ili odnosno nevladine organizacije civilnog društva, udruge proizašle iz Domovinskog rata, pa i na kraju slobodni intelektualci. No sve to međunarodna zajednica na sve to ostaje gluhonijema i ne pokazuje nikakvu volju da se ta neravnopravnost ispravi. Tako da, a i druga dva naroda i njihove politike priznaju neravnopravnost Hrvata u Bosni i Hercegovini, i to ustavnu, a onda i svaku drugu, gospodarsku, političku, pravnu i socijalnu neravnopravnost, jezičnu i kulturnu neravnopravnost, ali ne pokazuju nikakvu volju da se to stanje promijeni. Bilo je nekoliko ustavnih promjena i pokušaja da se stvari promijene, ništa to nije uspjelo. Jednog prostog razloga što je sam Dejtonski ustav nepravedan. Prvo smo u Washingtonu imali da je potpisan sporazum, Washingtonski sporazum u vrijeme rata, kojim su Hrvati i Bošnjaci zaključili da će Bosna i Hercegovina buduća biti uređena na kantonalnoj, odnosno županijskoj osnovi, kao složena država sa kantonalnim uređenjem slično Švicarskoj, ali se onda dogodilo da srpska delegacija nije bila nazočna i rečeno je da će se teritorij pod srpskom vlašću naknadno kantonizirati i priključiti federaciji. Stvoren je jedan entitet za dva naroda, i odmah je postojala opasnost da će Hrvati biti majorizirani u takvoj umjetnoj federalnoj tvorevini, pa im je obećano kao rješenje da će federacija stupiti u konfederalni odnos sa državom Hrvatskom. I to je bilo jamstvo da neće doći do nadglasavanja, do majorizacije nad Hrvatima koji su 3 puta malobrojniji u odnosu na Bošnjake. Međutim, kada se došlo do Daytona, tamo je bila srpska delegacija, ali je inzistirala da ima svoju republiku i nije prihvatila uopće ovaj oblik kantonalnog, odnosno županijskog uređenja, i to joj je udovoljeno, tako da su dobili centraliziranu tvorevinu unutar, u biti državu u državi, ili unutar zajedničke države, dok su Hrvati ostali s Bošnjacima u federaciji kao umjetnoj tvorevini iz koje žele izaći, a ne vide načina kako to učiniti. Kreševskom deklaracijom svih 6 vodećih hrvatskih političkih stranaka rečeno je da se napušta dvoentitetsko uređenje države Bosne i Hercegovine, ali dakako nema nikakvog načina da se tu nešto poduzme. Vi znate da je jedan pokušaj bio uvođenja samouprave, da se nešto učini na tom planu i uspostave organizacije vlasti gdje će i Hrvati imati institucionalna prava i oblike institucionalne zaštite tih prava, dakle Sabor i ostale institucije vlasti. Međutim, to je hrvatska politika nagovijestila ostvariti gandijevskim nenasilnim metodama i s tom nakanom raspustila vojsku federalnu, donijela takvu odluku da raspušta se u stvari Hrvatsko vijeće obrane,
da bi se stavilo do znanja da se neće nasilnim putem braniti samouprava. Međutim, nasilnim putem nije ni branjena, ali je nasilno ušli su tenkovi u Hercegovačku banku koja je bila žila kucavica samouprave i sve je bilo oslonjeno na to. Svi su ostali onda bez plaća i dakako samouprava, nositelji samouprave su bili procesuirani kazneno, progonjeni, podvrgnuti progonu, veći broj ljudi, ali nikom nije izrečena kazna na jednom stupnju kad su procijenili da su postigli cilj, a to je obezglavljivanje hrvatskog naroda, jer su veliki broj ljudi učinili politički više neuporabljivim. Onda su odustali od dalje kaznenog progona, ali je nastavljen politički progon i danas dan postoje zabrane velikom broju ljudi, ne samo Hrvata nego i drugih kojima je visoki predstavnik izrekao mjeru zabrane općenito bavljenja političkim radom, što je jedno od temeljnih ljudskih prava i sloboda. I kao ako ste mogli ste pročitati ovih dana u Banja Luci Srbi pripremaju tužbu protiv bivšeg visokog predstavnika Europskom sudu da bi sud presudio i oborio to nešto što je suprotno europskom pravu i uopće ljudskim pravima i slobodama utvrđenim međunarodnim pravnim poretkom. Dakle, vidimo, to su bila ta kretanja. Došli smo u takav položaj, ali majorizacija nad Hrvatima se tako drastično nastavlja na brojnim primjerima da ljudi žive u strahu i neizvjesnosti za sutra. Ja osobito sam svakodnevno u situaciji da me ljudi zaustave za ruka, pitaju profesore šta je ovo, šta će biti, dokle će ovako, može li ovako i na čemu će se sve ovo završiti. Jer u biti proces koji je nastavljen nakon Vašingtonskog i Dejtonskog sporazuma je proces dalje dekonstituiranja Hrvata u Bosni i Hercegovini kao političkog i konstitutivnog naroda, budući da su donošeni zakoni kojima se uvode određena prava samo za entitete, pa tko ima entitet ima i pravo, recimo primjerice pravo na vlastitu televiziju. Dano je entitetima, postoje na razini države i na razini entiteta po jedna televizija, tako da smo i tu pokretali ustavne sporove i tražili zaštitu, ali još danas nije uspostavljena televizija na hrvatskom jeziku da bi Hrvati mogli imati informiranje na vlastitu jeziku, što u Europi imaju nacionalne manjine, jer imaju ta prava. Ovdje to nije slučaj. Na koncu imali smo kao posljedica neravnopravnosti Hrvata tu situaciju da je izabran u predsjedništvo Bosne i Hercegovine i na prošlim i na sadašnjim izborima čovjek koji ne pokazuje, on je Hrvat nominalno, ali ne pokazuje nikakvu volju da hrvatski djeluje na zaštiti hrvatskih nacionalnih interesa, da se tako ponaša. U biti izabran je primarno voljom biračkog tijela Bošnjaka, muslimana, jer imate, ja sam neki dan na jednoj javnoj tribini u Mostaru, konkretne podatke, imate veći broj općina gdje je on dobio 10 puta više glasova nego što je bilo Hrvata po popisu iz 1991. godine. Jasno vam je čiji su to glasovi i kako je to moglo biti. I napokon imate trenutačnu situaciju, jednu pat poziciju oko izbora nove vlasti, zapravo formiranja vlade i na državnoj i na entitetskoj i na kantonalnim razinama. Radi se o pokušaju da se vodeće hrvatske stranke oba HDZ-a koja su evo u ovim izborima konačno napravila sporazum i odnosno koaliciju poslije izbora,
tako da ih se pokušava od SDP-a izbaciti iz vlasti, a uzete su dvije minorne strančice i s njima se pokušava jednostavno kamuflirati. Evo, tu su Hrvati, zastupljeni su, a u biti te stranke nisu osvojile ni 5-6% hrvatskih glasova u Bosni i Hercegovini, što će reći da se može dogoditi ponovno neka nova alijansa i može se dogoditi dalje ovaj proces svođenja jednog naroda na nacionalnu manjinu bez prava nacionalne manjine kakve pripadaju po Europskoj konvenciji. Hvala vam lijepa. Hvala profesoru Žepiću. A sada imamo iseljeništvo hrvatsko iz trećih zemalja. Naime, za bivšu državu, mi koji smo živjeli vani, bili smo neprijateljska emigracija. Naši turisti, hrvatski, danas ih niko ne poziva. Ministar Bajić prošle godine u ova doba išao je skakati po Srbiji i tražiti kako će Srbi spasiti naš turizam, ali Hrvate iz iseljeništva niko nije pozvao, a eto, oni dolaze tu i tako, jer to je jedina njihova domovina, oni nemaju rezervne države, rezervne domovine i uzimaju se kao, eto, da su oni tu Bogom dati, a to što im treba uskratiti neka prava, pa to nije veliki grijeh. Međutim, danas ljudi u hrvatskom iseljeništvu za tu Hrvatsku rade i u ovim najnovijim slučajevima, kada je pitanje samo obrana u Hagu naših ljudi, mi imamo mlade ljude koji su bili u osnovnoj školi, recimo kad sam ja bio u Americi, i danas su izvrsni odvjetnici i gospodin Mišetić i gospodin Kuzmanović i par odvjetnika u Njemačkoj koji kaže danas od Njemačke države da skine ta odličja koje su bili dali u vrijeme Branta Titu, jer oni rade svoj posao, a svi koji su rođeni vani i sa Hrvatskom zapravo, osim što su njihovi roditelji iz Hrvatske i što vole Hrvatsku, nemaju puno veze. Ali Hrvatskoj, taj kapital današnje vlade u Hrvatskoj, ne govorimo o Hrvatskoj kao cjelini, izgleda nije potreban. I sad evo, meni je čast da vam mogu predstaviti ovdje jednoga od njih. On je gospodin Ivan Jurašinović iz Pariza, iz okolice Pariza, hrvatski odvjetnik, o kome ste mogli i pročitati u toj tužbi protiv predsjednika Mesića. I on je taj sud dobio u Hrvatskoj. Zapravo u nas kažu obično šta će se s tim sada, Bajića pusti budalu i neka govori, međutim u demokraciji država treba zaštititi svačije pravo i evo Ivan je to postigao. Ali s druge strane Ivan je vodio jedan proces protiv Radovana Karadžića u Francusku i to je sada pred oglašavanjem te presude, pa evo on će nam reći što u ovim promjenama u Ustavu znači za te Hrvate koji žive vani i
kako će se to na njih odraziti, a i ovim